Ai, dobra. No, buono. Ma la c'è. Sto passando via grane. Sta. Sì, c'è sta volta. Ai, ti guardate. Ma non sta il tuo buono, ovvero da nerdetto. Društvo Naša djeca Šibenik i ove godine organizira humanitarnu akciju Prijatelj prijatelj. Riječ je o humanitarnoj akciji koja se događa uvijek u mjesecu travnju, a sva sredstva ove godine namijenjena su djeci iz Ukrajine koja su svoj dom pronašla na području Šibenika. Društvo Naša djeca organizirat će radionice na kojima će okupiti djecu iz Ukrajine i uručiti im prigodne poklone, one stvari koje su im potrebne da bi im život u Šibeniku bio bolji i ljepši u ovim njihma teškim trenucima. Podali ću, podali ću. Svima želimo sretan Uskrs!